Prva tema u četvrtom videu danas biti će trik na koji su počeli padati mnogi opet ovih dana i s tim ćemo početi, a onda idemo lagano tema po tema. Kao što sam rekao, četvrti video danas znači imali smo super gostovanje danas na kanalu Crypto Insider, poznati TikTok profil i jedna od najpoznatijih Telegram grupa na Balkanu rade strašne stvari da smo popričali više od sat vremena kripto, kripto i samo kripto, tako da ako još niste potražite kasnije, naravno sad ćete pogledati ovaj video do kraja, potražite kasnije video, slobodno pogledajte, uživajte u svim živim temama koje smo tamo obradili, a idemo sada na temu broj 1, to će biti trik, javljaju mi se ljudi, šalju mailove i opet se događaju, isti problemi. Znači, kad ljudi naprave trust wallet ili bilo koji wallet u kojem je potrebno imati one tajne riječi, sve im je to u kriptu nešto nepoznato, puno toga ne istraženo i onda na razno raznim Telegram grupama, na Facebook grupama, na razno raznim forumima, Redditu, bilo gdje, kad se obrate, kad traže pomoć, kad kažu, ljudi, nešto mi nije jasno, što, kako da riješimo ovo ili imam Trust Wallet, kako da praba, prebacim ovo, zašto mi neće fi, razno razna su početnička pitanja i onda im se uvijek javi neko voljan pomoći i kaže ja ću ti riješiti taj problem, nema problema, pošalji mi svojih, svoje ključne riječi, one da se ja mogu spojiti da ti to riješim i ne možete vjerovati ljudi koliko ljudi pada na tu foru i pošalju, pošalju ljudima svoje tajne riječi, ostanu bez svega i eto želim ponoviti kao prva tema u ovom videu svima nikad, nikad, nikad ne postoji ta služba za korisnike ne postoji taj prijatelj, mama, tata rodbina, brat, kogod da vam se ikad javi, sad bilo kojeg maila, pa vi možete misliti da je službeni mail od neke mjenjašnice, od voleta, od bilo koga, nikad nikome ne smijete dati svoje tajne riječi. Ostat ćete bez svega. I naravno, nikad, nikad, nikad ne smijete komunicirati s nekim ko vam se obrati po razno raznim društvenim mrežama i ponudi vam investiranje, a predstavi se u moje ime, blokirajte ga i tako dalje već par godina ljudi pokušavaju konstantno, evo za sve nove, vjerojatno ćete i vi kroz mjesec dana, možda za dva, možda za tri dana već dobiti takvu poruku od nekoga na Instagramu, na Facebooku, bilo gdje, uvijek je faker, uvijek je prevarant na Telegramu, bilo gdje i uvijek znači maknite te ljude, mene nikad nećete vidjeti u niti jednoj grupi, u bilo čemu, nigdje me nema, ne postojim, ne raspravljam, tako da ako neko naiđe, nisam taj. Idemo dalje, što imamo dalje, 43 dana je ostalo još do kraja nagradne igre, možete se pridružiti, jednostavno broj vam se svakako povina na kriptomatu, možete kupiti dva puta po 50 eura nešto i znači probit ćete brojku od 100, dobit ćete 20 bonusa i ulazite u nagradno izvlačenje. Tako da, ako ste već na kriptomatu, možete i vi sudjelovati, ako niste, pridružite se, neko će otići bogatiji krajem godine, tako da slobodno se pridružite. Nexo je ponudio 850 milijuna dolara za preuzimanje blok FIA. Što će od ovoga biti blok FIA jako uzdrman, meni je ovo interesantno pratiti jer za cijelo kripto tržište Nikome nije u interesu naravno da koje kripto kompanije padaju pa ni binance i čini se da Binance ide u preuzimanje vojađara, da će ići sa nekom ponudom pa ćemo vidjeti i što će od toga biti. Kad smo već kod binance znači već to vjerojatno znate ako pratite kripto teme, kriptovalute. znači Binance je sa Trust Walletom odradio integraciju, kreće Binance Pay preko Trust Walleta, jako lijepa vijest za kripto svijet. Naravno, ja ovdje ću sada kliknuti na jedan link, ovo vam želim pokazati i ovo, ovo morate, ovo morate vidjeti. Ovo je video, video iz Lugana, znači u Luganu, tamo se doslovno provodi veliki plan B. Evo ovdje su demonstrirali plaćanje, Plaćanje, znači u kriptovalutama. Ljudi su naručili pice. Ljudi su naručili pice, to su sve lijepo iskonzumirali. Došao je račun bez ikakvih problema. U svega, u svega par klikova. Plaćenja, plaćeno, znači evo ga sad ovaj se tu logira. Sad će on to tu skenirati. Bam klik jedan, klik dva i stvar je riješena. Tako da to je što što se tiče Lugana i kad smo već kod ovih načina plaćanja, odmah ću vam pokazati još jednu stvar kako to rade, kako to rade face u Bahreinu. Pogledajte, pogledajte ovo ljudi moji kako to rade u Bahreinu kad se toči, kad se toči gorivo. Tu je već na, na benzinskoj je već ugrađeno ovo napravljeno je ta reklama da ljudi odmah znaju da mogu preko Binance pay platiti. Klik, klik i stvar je riješena. Ljudi platili gorivo u svega par klikova. Ono što želimo reći, budućnost je tu, budućnost dolazi i vas niko neće pitati kako će se ta budućnost formirati. Htjeli vi, ne htjeli, ona nas čeka, kripto, budućnost, naravno. Idemo dalje, što još imamo? Coinbase efekt, uvijek smo pričali o Coinbase efektu kad se najavi neki projekt i tako dalje. EGLD, Elrond, nekadašnji Elrond sad, sad se zove Multiverse X i jednostavno Coinbase je se na svom službenom blogu objavio da ih dodaje na roadmap. Međutim cijena je ostala ista 12 sati nije se dogodilo apsolutno ništa znači doslovno ništa se nije dogodilo. Dok otvaram sljedeći link za vas, treći ćemo i u Meksiku Ricardo Salinas, jedan od najbogatijih, jedan od najbogatijih uh, Meksikanaca je i dalje kripto friendly, kaže da će biti sve u redu sa Bitcoinom, da će Bitcoin odraditi svoje, a imamo ovdje jedan zanimljiv detalj, da li je ovo možda taj detalj kad će Bitcoin odraditi svoje, da li smo došli i sada do jedne točke, do jedne točke kad se lome koplja, vidjet ćemo, teško je procijeniti, jednostavno sve izrazito napeto, volatilno je tržište, to je ok, međutim, jedan krivi potez može usmjeriti u totalno drugom pravcu. Eno, sad su pale neke bombe tamo opet, pored Ukrajine, ko opće ono zemlja, više nija, ne znam, Poljska, tako nešto. Rat na vidiku, banke u problemima, velike kompanije u problemima, burza u problemima, ovo ono, jedan jedini detalj može usmjeriti cijelo tržište. Tako da vidjet ćemo. Long term, naravno vjerujemo long term da će priča biti super. Što imamo dalje? Što imamo dalje? L, U, N, C. Za vas koji pratite Luna Classic, još jedan podatak. Prvi put nakon dugo vremena. Broj u cirkulacije je pao ispod 6 triliona, znači dolazi do izražaja taj Binance Burn mehanizam koji su pokrenuli, znači svaka kupovina, svaka prodaja LUNC 1% Binance odvaja, to je korisnicima Binance kao taks, a onda Binance jednom tjedno sve to spali, tako da ima neki efekt, međutim treba će dugo, dugo godina da se to ispoklapa, da sve bude onako kako su ljudi kako su ljudi zamislili da će biti iako za mene završena priča naravno idemo dalje jedna jako zanimljiva anketa Bitboy kripto ili ga Ben Armstrong je to postavio na svom na svom TikToku pogledajte rezultate znači da li vjerujete da bi Sam Bankman-Fried zaslužio drugu šansu u kripto i financijama pogledajte rezultate znači ovo je na uzorak od 30.000 glasova 93 Posto ljudi ga ne žele vidjeti više blizu kripta. A recimo, veliki igrači se ne bi složili, mediji se ne bi složili, mediji mu već sad peglaju sliku i kao, kao da je ostao nekom nešto dužan, kao da ga žele vratiti u kripto, nevjerojatno znači. Inače, postavlja se pitanje zašto taj čovjek nije u zatvoru već? Zašto on nije u zatvoru, a ne povratak u kripto? Gdje smo stali? Pa nismo nigdje stali, došli smo do kraja. Pogledajte gostovanje Crypto Insidera na kanalu, pogledajte još videa, svi linkovi su vam dolje u opisu i mi se vidimo uskoro već u idućem videu. Ljudi pozdrav!